Dragi slušatelji i dragi gledatelji, pozdravljamo vas iz Žepča, općinskog naselja smještena u Zeničko-Dobojskoj županiji, unutar Federacije Bosne i Hercegovine u središnjoj Bosni. U župnoj smo crkvi svetog Ante Padovanskog, koja pripada Vrbosanskoj nadbiskupiji. Treća je korizmena nedjelja, nedjelja solidarnosti i zajedništva s crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini. Cijeli je sljedeći tjedan u crkvi u Hrvata posvećen korizmenu humanitarnoj akciji koja se održava od godine 2007. u organizaciji Hrvatskog Caritasa u suradnji s Caritasom Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Slogan ovogodišnje akcije glasi strpljenje i nada, lice ljubavi. A kruna akcije je svečano koncelebrirano euharistijsko slavlje koje će predvoditi monsignor Tomo Vukšić, vrbosanski nadbiskup i apostolski upravitelj vojnog ordinarijata u Bosni i Hercegovini, a propovjedat će monsignor Bože Radoš, varaždinski biskup, on je predsjednik Hrvatskog Caritasa. Akcija Tjedan solidarnosti i zajedništva s crkvom i ljudima u BiH je godišnja akcija koja se provodi uz animacijsku, medijsku i financijsku potporu Hrvatskog Caritasa. Bit ove humanitarne korizmene akcije je da vjernici diljem Hrvatske, a i šire, pomognu na različite načine potrebite u BiH, djecu, studente, starije, bolesne osobe, te one koji žive u fizičkoj ili duševnoj izolaciji. Pomaže se i one koji su postali manjina, zaboravljeni, prezreni, a pomoći se može zvanjem humanitarnog telefona, novčanim darom milostinje i na druge načine. Hrvatski Caritas, dakle, pomaže crkvu i ljude u BiH. Financijski podržava projekte iz područja obrazovanja, socijalnog poduzetništva, socijalno-zdravstvenog i humanitarnog djelovanja ustanova Katoličke crkve, ali i drugih udruga. Sve se odvija na razini nacionalnih Caritasa dviju susjednih država u suradnji s nadbiskupijskim Caritasima u BiH, a to su Caritas Vrbosanske nadbiskupije, Caritas biskupija Mostar Duvno, Trebinje Mrkan i Caritas biskupije Banja Luka. U koncelebraciji su fra Tomislav Glavnik, ravnatelj Hrvatskog Caritasa, monsignor Tomo Knežević, ravnatelj Caritasa BiH, zatim ravnatelj Caritasa Vrbosanske nadbiskupije velčasni Mirko Šimić. Tu je velčasni Ante Pavlović, ravnatelj Caritasa Hercegovačkih biskupija, velčasni Josip Kešinović, voditelj Caritasa vojnog ordinarijata Republike Hrvatske, monsignor Viljenko Aničić, ravnatelj Caritasa biskupije Banja Luka. Uz njih je i prečasni Luka Blažević, ravnatelj Caritasa Gospićko-senjske biskupije. S njima je i prečasni Predrag Stojčević, župnik župe svetog Ante Padovanskog u Žepču, koji će nas na početku sve pozdraviti. Tu su još i drugi svećenici. Na misnom slavlju su i ravnatelji i djelatnici drugih Caritasa iz Hrvatske i svih Caritasa u BiH. Pjevanje predvodi mješoviti župni zbor pod ravnanjem Filipa Klarića i sestre Jelene Lončar, koja svira orgulje. Ulazna je pjesma Pođi na Golgotu. Ovim putem i Hrvatska radiotelevizija iskazuje solidarnost, zajedništvo i brzinu s ovdašnjim vjernicima, Hrvatima katolicima koji su na vjekovnim ognjištima ostali i opstali unatoč brojnim iskušenjima koja su ih snašla u ne tako davnoj prošlosti. Ipak zabrinjavajuće što iz godine u godinu broj Hrvata katolika sve više opada. Srca na treću korizmenu nedjelju, nedjelju solidarnosti, pozdravljam u našoj župnoj zajednici monsignora Tomu Vukšića, nadbiskupa Vrbosanskog i apostolskog upravitelja vojnog ordinarijata u Bosni i Hercegovini, koji će danas presjedati ovim svetim misnim slavljem. Pozdravljam i monsignora Božu Radoša, biskupa Varaždinskog i predsjednika Hrvatskoga Caritasa, koji će nam u homiliji razlomiti riječ Božju. Pozdravljam i nacionalne ravnatelje, ravnatelje Hrvatskoga Caritasa, monsignora Tomislava Glavnika,
te monsignora Tomu Kneževića, nacionalnog ravnatelja Caritasa Bosne i Hercegovine. Pozdravljam i ravnatelje biskupijskih Caritasa iz Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Pozdravljam i veleposlanika Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini, njegovu ekscelenciju Ivana Sabolića. Pozdravljam sve djelatnike Caritasa, sve vas, braćo i sestre, te na osobit način naše bolesnike, nemoćne i stare osobe koji nas prate putem Hrvatske radiotelevizije i radiotelevizije Herceg Bosne, Hrvatskog katoličkog radija i drugih medijskih kuća. Molim preuzvišenog oca nadbiskupa Tomu da započne euharistijsko slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I duhom tvojim. Draga braćo i sestre, dragi brate biskupe, draga braćo svećenici, dragi ravnatelji naših Caritasa, nacionalnih i biskupijskih, srdačan pozdrav svima, kao i vama koji nas pratite i slušate u televizijskim i radijskim prijenosima. Ponajprije izražavam radost i zahvalnost zbog ovoga tjedna solidarnosti kojega i ove godine započinjemo u ovu korizmenu nedjelju, moleći Božji blagoslov za sve one koji molitvama, prilozima i različitim drugim oblicima solidarnosti povezuju dva dijela naše katoličke crkve, dva dijela našega hrvatskoga naroda u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Vrlo je važno da se i na ovaj način pozitivnim znakom povezanosti izražava međusobna ljubav, međusobno jedinstvo, ponajprije na razini katoličke crkve, ali također na razini hrvatskoga naroda kojemu pripadamo i jezika kojim slavimo i ispovjedamo dragoga Gospodina Boga. Želim izraziti zahvalnost ravnateljima naših Caritasa, dvojici ravnatelja nacionalnih Caritasa, ravnateljima naših biskupijskih Caritasa, bez čijega mudroga vodstva ni ovo danas ne bi bilo ovako lijepo i svečano i bez čijega vodstva jednako pomoć braći i sestrama u potrebi ne bi stizala na učinkovit način kao što to oni rade. Neka i dragi Bog sve njih blagoslovi prije svega u obliku nagrade za dosadašnja djela, ali i blagoslovom kako bi i u buduće na pravi način mogli biti djelatni svjedoci Božje ljubavi na ovoj zemlji. I da bi sve ove naše nakane i naše zahvalnosti na najljepši mogući način bile prikazane pred lice Božje, molit ćemo Božji blagoslov za sve nas danas ovdje okupljene, da nas ponajprije blagoslovi milošću obraćanja, milošću pokajanja, da požalimo za sve ono što do sada u našim životima nije bilo dobro, da potražimo i zamolimo Božji blagoslov za sve ono što je bilo lijepo kako bi se moglo nastaviti u još ljepšem obliku. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen.
Bože, izvore milosrđa i sve dobrote, odredio si kao lijek našim grijesima post, molitvu i dijela ljubavi. Priznajemo da smo grešni i savjest nas optužuje. Molimo te, iskazuj nam uvijek svoje milosrđe po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Prvo čitanje pročitat će Ivana Juroš. Čitanje knjige Izlaska. U one dane Mojsije pasao ovce svoga tasta Jitra, midjanskoga svećenika. Goneći tako stado po pustinji, dođe do Horeba, brda Božjega. Anđeo mu se Gospodnji ukaže u rasplamtjeloj vatri iz jednoga grma. On se zagleda, grm sav u plamenu, a ipak ne izgara. Hajde da priđem, reče Mojsije, i promotrim taj veličanstveni prizor. Zašto grm ne sagorjeva? Kad Gospodin vidje gdje prilazi da razmotri, zovne ga iz grma. Mojsije, Mojsije, on se javi. Evo me, a Gospodin će mu. Ne prilazi ovamo, izuj obuću s nogu, jer mjesto na kojem stojiš sveto je tlo. Ja sam, nastavi, Bog tvoga oca, Bog Abrahamov, Bog Izakov, Bog Jakovljev. Mojsije zakloni lice, bojao se u Boga gledati. A Gospodin nastavi, vidio nevolju naroda svoga u Egiptu i čuo mu tužbu na tlačitelje njegove. Znane su mi muke njegove, pa siđoh izbaviti ga iz šaka egipatskih i odvesti ga iz te zemlje u zemlju dobru i prostranu, zemlju kojom teče mlijeko i med, u postojbinu Kananaca, Hetita, Amorejaca, Perižana, Hivijaca i Jebusejaca. Na to Mojsije reče Bogu, ako dođem k Izraelcima pa im kažem, Bog otaca vaših poslao me k vama, i oni me zapitaju kako mu je ime, što ću im odgovoriti? Bog reče Mojsiju, ja sam koji jesam, i nastavi, ovako kaži Izraelcima, ja jesam, posla me k vama. Još reče Bog Mojsiju, kaži Izraelcima ovako, Gospodin, Bog otaca vaših, Bog Abrahamov, Bog Izakov i Bog Jakovljev poslao me k vama. To mi je ime dovijeka, tako će me zvati od koljena do koljena. Riječ Gospodnja. Valentin Martić, solist je u psalmu 103. Milosrdan je i milostiv Gospodin. Milosrdan je i milostiv Gospodin.
Blagoslivljaj dušo moja Gospodina i sve što je u meni, sveto ime njegovo. Blagoslivljaj dušo moja Gospodina i ne zaboravi dobročinstava njegovih. Milosrdan je i milostiv Gospodin. On ti otpušta sve grijehe tvoje, on iscijeljuje sve slabosti tvoje, on ti od propasti izbavlja život, kruni te dobrotom i nježnošću. Milosrdan je i milostiv Gospodin. Milosrdan je i milostiv Gospodin, spor na srdžbu i vrlo dobrosti. Ne postupa s nama po našim grijesima, niti nam plaća po našim krivnjama. Milosrdan je i milostiv Gospodin. Jer kako je nebo visoko nad zemljom, dobrota je njegova s onima koji ga se boje. Kako je istok daleko od zapada, tako udaljuje od nas bezakonja naša. Milosrdan je i milostiv Gospodin. Čitanje prve poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, ne bih htio da budete u neznanju. Oci naši svi bijahu pod oblakom i svi prijeđoše kroz more i svi su se na Mojsija krstili u oblaku i u moru. I svi su isto duhovno jelo jeli i svi su isto duhovno piće pili. A pili su iz duhovne stijene koja ih je pratila, stijena bijaše Krist. Ali većina njih nije bila po volji Bogu, ta poubijani su po pustinji. To bijahu pralikovi naši, da ne žudimo za zlima kao što su žudjeli oni. I ne mrmljajte kao što neki od njih mrmljahu, te izgiboše od zatornika. Sve se to kao pralik događalo njima, a napisano je za upozorenje nama koje su zapala posljednja vremena. Tko dakle misli da stoji, neka pazi da ne padne. Riječ Gospodnja. Čitao je Marijan Spajić. Slava tebi, Kriste,
Gospodin s vama. Navještaj Svetog Evanđelja po Luki. U taj čas dođoše neki te javiše Isusu što se dogodilo s Galilejcima, kojih je krv Pilat pomiješao s krvlju njihovih žrtava. Isus im odgovori, mislite li da ti Galilejci, jer tako postradaše, bijahu grešni od drugih Galilejaca? Nipošto, kaže vam, nego ako se ne obratite, svi ćete slično propasti. Ili onih 18 na koje se srušila kula u Siloamu i ubila ih, zar mislite da su oni bili veći dužnici od svih Jeruzalemaca? Nipošto, kaže vam, nego ako se ne obratite, svi ćete tako propasti. Na to im pripovjedi ovu prispodobu. Imao netko smokvu zasađenu u svom vinogradu. Dođe tražeć ploda na njoj i ne nađe, pa reče vinogradaru, evo već 3 godine dolazim i tražim ploda na ovoj smokvi i ne nalazim. Posjeci je. Zašto da iscrpljuje zemlju? A on mu odgovori, Gospodaru, ostavi je još ove godine dok je ne okopam i ne pognojim. Možda će u buduće ipak roditi, ako li ne, posjeći ćeš je. Riječ Gospodnja. Evanđelje je navijestio fra Tomislavu Glavnik, ravnatelj Hrvatskog Caritasa, propovijedat će monsignor Bože Radoš. On je varaždinski biskup, predsjednik Hrvatskog Caritasa. Dragi nadbiskupe Tomo, dragi ravnatelji nacionalnih Caritasa, dragi ravnatelji biskupijskih i nadbiskupijskih Caritasa i djelatnici Caritasa, draga braćo i sestre ove župne zajednice, svi smo na korizmenom hodu, korizmenome putu. I korizmeni hod, put, ima svoje postaje, ima svoje poruke na pojedinim postajama. Danas smo došli ovdje k vama da zajedno zastanemo na 3. nedjelji korizme na ovoj postaji, da se nama pridruže i oni koji slušaju i gledaju, odnosno sudjeluju na svetoj misi na svoj način i da čitamo poruku koja je poruka ove postaje. Za nas je 3. nedjelja korizme, ova postaja posvećena solidarnosti i zajedništvu braće i sestara sa 2 stranice, sa 2 strane granice, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Već po 19. put mi se sastajemo da zajedno čitamo riječ Božju koja nas snaži da idemo zajedno korizmenim putem i da iščitavamo znakove vremena. Zastajući na ovoj nedjelji čitamo poruku, ono što piše na Kristovom licu. 2 lijepe crte, to je strpljenje i nada. Najljepše crte Isusovoga lica. Isusovo lice s ovim crtama je itekako privlačno. Ono se želi ucrtati i u naše lice kako bi poruka koju želi po nama poslati došla do svakoga čovjeka kao lijepa poruka, privlačna poruka, poruka ljubavi, poruka nade, poruka strpljenja. Kroz ovu godinu nada nam je stalno u ušima i u srcu. No znamo da je nada često puta pod ruševinama tragedije. Crna kronika zatrpava nadu. Crna kronika je prisutna svagdje. Nikada materijala ne nedostaje. Uvijek ima puno toga za donijeti. Pa tako nalazi i svoje mjesto na stranicama Svetoga pisma. Danas nam serviraju 2 crne poruke. Dolaze neki i žele Isusa izvijestiti. Kazati im ono o čemu svi govore i što je i njihova tragedija.
Dvije poruke koje su itekako vezane uz Isusa. Najprije će kazati, tvoji zemljaci iz Galileje došli su na hodočašće u hram i očito su htjeli pokazati da ne pripadaju caru kralju, nego pripadaju Bogu i tu mrsku rimsku vlast su na ovaj ili onaj način povrijedili, možda podigli ustanak. Pilat, koji je bio krvoročan, nije se uslušavao da ove ljude pobije i da napravi svetogrđe. Njihovu krv je povezao sa krvlju žrtava. Ne može biti gori scenarij. Drama na dramu. I nastavit će dalje, ideš prema Jeruzalemu. U onome poznatome kvartu, kod izvora Siloama, urušila se kura. I ta kura je 18 ljudi satura, ubila. Što se to događa? Pitaju oni Isusa. Oni koji nose u sebi tragediju trebaju je i izreći. Mi bi kazali, tragedije uvijek imaju istu matricu. One mijenjaju samo mjesto i vrijeme. Možda mijenjaju način i mijenjaju osobe, ali njihova matrica je ista. I smijemo Isusu nadodati na ovu istu matricu nekoliko naših teških rana, tragedija. Prije tjedan dana probudila nas je vijest kako je u jednom noćnom klubu u Kočanima 59 ljudi izgubilo život u plamenu i u dimu. Oni koji su preživjeli, neki nose biljege toga sudjelovanja i po različitim su bolnicama ove regije, u Srbiji, u Hrvatskoj i dalje. Oni koji ne nose biljeg na tijelu, cijeli život će nositi biljeg na duši. Oni koji izbjegnu smrti, neće izbjeći na svoj način tragedije. Nastavit će i dalje. Prije nekoliko mjeseci 15 ljudi je našlo smrt pod jednim tornjem, pod jednom ruševinom nadstrešnice u Novome Sadu. Ma nije se ona tako jednostavno slušila, nego dim se i dalje širi po cijeloj zemlji. Žele rasvijetliti događaje. A nama je posebno na srcu tragedija koja se dogodila ovdje prije nekoliko mjeseci, gdje su život izgubila 21 osoba. Nosimo to u svome sjećanju, ali nije samo sjećanje, nego u nama je to još otvorena rana. Kada se ovako nešto dogodi, uvijek u zraku su upitnici i uskličnici. Upitnici, bujica kiše i mulja, donijela je bujicu pitanja na koje mi nemamo odgovor. Tko je odgovoran za to? Zašto se to dogodilo? Mogla je se možda ovo izbjeći pod upitnikom. Ma čiji je to mulj koji je tako snažno da je kuće potopio, kuće odnio? Vjerujemo da ima tu mjesta za razmišljanju o ljudskoj pohlepi, o korupciji, o muljanju na različitim stranama. U eter lete i uskličnici. Sve ćemo to rasvijetliti. Institucije će odraditi svoj posao. Krivac mora biti pronađen i snositi posljedice. Učinit ćemo sve da se odgovorni privedu licu pravde. Bez sumnje sve je to potrebno, no pitamo se da li to liječi rane unesrećenika. Pronaći krivca, je li to kraj terapije? Presuda nema moć otvoriti nadu unesrećenicima. Nije dovoljno da to postavimo pitanje samo jedni drugima, nego se želimo obratiti uvijek i Bogu. Njemu je teško postaviti direktno pitanje, pa on onda pročita u našim mislima što nas to zanima, što je to bolno, što mi to mislimo. Pa će svojim sugovornicima kazati, mislite, čita njihove misli, da ti Galilejci koji postradaše bijahu grešniji od drugih Galilejaca. I nadodat će dalje, ma nipošto. Prema židovskom shvaćanju, svaka patnja je kazna od Boga. Ona je posljedica određenog grijeha. Ona je posljedica grijeha možda ne onoga koji trpi kaznu, tragediju, nego njegovih roditelja ili njegovih predaka. Do 3. ili 4. koljena. Neke škole su
imali jasno propisano za koji grijeh i kaznu koja je propisana patnja. Iz patnje, trpljenja, tragedije znali su, pod navodnicima, pročitati koji grijeh nosi. Grijeh, patnja, bolest, trpljenje. Tako se često stavljaju u isti kontekst. Pa i kod nas vjernika zna se oteti iz duše misao ili tvrdnja: Bože moj, pa šta sam ja učinio da mi se to dogodilo? Isus će kazati: ništa možda. Povezati patnju, tragediju sa grijehom, sa većim grijehom, Isus će kazati: to nije nipošto. Mi znamo da vjerujemo i da imamo Boga koji daje da kiša pada i dobrima i zlima. On je onaj koji ne sječe odmah, nego dopušta da ide dalje. Isus ne želi ovako tumačenje. Tumačenje sudbine, pravedne kazne, o slijepoj fatalnosti ne misli. On će svoje učenike, odnosno one koji pitaju, povesti u jedan drugi svijet. Oslobodit će ih zašto? Nego će im kazati otvoreno: obratite se. Ako se ne obratite, svi ćete slično propasti. Obratiti je izvorno znači iz grčke riječi prijevodom promijeniti način razmišljanja, promijeniti svoje odluke, sudove, životne izbore. Isus će im kazati: ma to je obraćanje, to je jedan prijelaz, jedan hod. Prijelaz od promatrača, izvjestitelja prema onima koji nešto čine, prema pomagačima. Učitelj uvijek koristi lijepe slike da to pojasni, da nas uvede u svoj svijet, zato će uzeti sliku smokve. Pogledajte smokvu. Smokva je najčešće i najdraže stablo u Palestini. Rađa, kažu, 10 mjeseci u godini. Toliko je plodna, moćna i poistovjećuje sa izabranim narodom. Povezuje sa vinogradima jer je tamo i posađena. Smokva je stvorena da rađa. Sjetimo se one prispodobe Isusove o neplodnoj smokvi. Na njoj je puno lišća. Pa smokva sa lišćem je ona koja ima u sebi život, kazali bi, ali ona živi samo za sebe. Osigurava si dug život. Ona je zdrava. Ali ako na njoj nema ploda, ona je smisao samoj sebi samodostatna. Ali nije tu da bude dostatna samoj sebi, nego da rađa za druge. Ako ne rađa za druge, ne hrani prolaznike, domaćina, njegovu djecu, ona nema smisla. Ona je bez ploda, samo iscrpljuje zemlju. Na besplodnoj smokvi lete pitanja: tko je kriv, tko je grešan. Ali pitanje je ljubavi: kako ispružiti ruku nade. Bol se ne liječi objašnjenjima. Bol ne traži u prvom redu krivicu. Bol traži braću i sestre koji znaju tješiti, koji znaju biti uz križ poput blažene djevice Marije, uz križeve braće i sestara koji danas nose biljege Isusovih rana, njegovoga križa. Uvijek je u pitanju izbor, zaokret. Kako prijeći taj put? Od promatrača do pomagača. Čarobna Isusova riječ u ovome je možda će. I usporedit će, stavit će tu riječ u jednu sliku motike. U ovoj riječi možda će leži tolika snaga ljubavi. To je riječ koja se javlja u srcu roditelja, majke i djece i majke i oca kada gledaju svoju djecu. Kada gledaju njihove teške živote, možda propast, i beskrajno se nadaju. Pa takav je naš Bog. On se nada da ona trska koja tek tinja, onaj plamen koji samo dimi, da može biti jednoga dana velika vatra koja grije. Da ona trska koja je nagnuta, slomljena, da može ponovo biti trska koja veselo pleše na vjetru jer je zdrava. Bog već u tom plamenu malome, u onome što tinja, u slomljenoj trsi, već vidi nešto novo, ono što će se dogoditi.
I na ruševinama Gospodin ne daje izvještaj, nego je već tu na ruševini otvorio gradilište na kojemu gradi. Otvara gradilište i uvodi radnike na to mjesto da i oni pruže ruku. Ne da kažu samo riječ, nego da pruže ruku spasenja, ruku pomoći. Ne pitaju tko je kriv, nego su spremni pomoći. Draga braćo i sestre, idem prema kraju. Smijemo li u ovim Isusovim možemo i u ovoj motici vidjeti i djelovanje svih vas, mnogi koji slušaju sada i gledaju preko televizije, njihovu podršku, pomoć kada su bili postradali ovdje u Bosni i Hercegovini. Tolika lavina ljubavi je zapljusnula vas, odnosno one koji su unesrećeni. Do nas su došle tako lijepe vijesti, vijesti nade. Daleko više od one materijalne pomoći bilo je ovo suosjećanje i spremnost istoga časa pružiti ruku. Na tom filmu, ako ga sada odvijamo, vidjet ćemo vaša lica koje nose ove Isusove crte. Crte nade, crte strpljenja, crte ljubavi, konkretne ljubavi. I zaključit ću. Prvo, Bog i dalje računa na nas. Na mnogim ruševinama on otvara gradilište, poziva ne samo djelatnike Caritasa da budu djelatnici na toj ruševini, gradilištu, nego i sve ljude. On okopava naše srce da prijeđemo taj put. Od onih koji samo gledaju, nezainteresirano, do onih koji čine. Zato budi radnik nade na ruševinama svijeta. Budi znak njegove vjernosti. Drugo, Isus uzima iz naše ruke sjekiru i daje nam motiku. Često je sjekira u našim rukama. Oštra riječ koja sječe drugoga. Prezir u srcu koji ranjava. Omalovažavanje na različitim razinama. Isus želi staviti sjekiru na stranu i staviti u naše ruke motiku da možemo i mi okopavati zajedno sa okopavanjem koje on čini u našem životu. I treće, Božje lice ima crte strpljenja i nade. To je lice ljubavi. To je slika onoga koji se želi utisnuti u naše srce i na naše lice. I poziva nas i šalje da i danas konkretno budemo solidarni sa svojom braćom i sestrama. Da budemo solidarni sa braćom i sestrama ovdje u Bosni i Hercegovini. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istovitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi desne Otcu, i će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovo kraljevstvo neće biti kraja, i u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu, ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih
i život budućega vijeka. Amen. A sada ćemo po zagovoru svih svetaca uputiti svoje molitve milosrdnom Gospodinu, kako bi po djelima ljudi njegovo milosrđe dospjelo do sve braće i sestara u potrebi. Daj, Gospodine, da Tvoja crkva koju si Ti sazdao, nošena snagom Duha Svetoga, stalno osluškuje Tvoju riječ i u životu provodi ono što je Tebi milo, molimo Te. Daj, Gospodine, da svi koji si pozvao u svoju službu u crkvi budu istinski navjestitelji i djelitelji od tajstava spasenja svim ljudima, bez obzira na njihovo mjesto u konkretnom ovozemaljskom okruženju, molimo Te. Daj, Gospodine, da svi kojima je povjerena briga na dobro pojedinca i opće dobro, da povjereni posao obavljaju savjesno i odgovorno služeći, a ne gospodujući, molimo Te. Daj, Gospodine, da svi koji su odlutali od Tebe budu otvoreni na Tvoj poziv, prihvate ga i vrate se svome dobrom i milosrdnom Ocu. Molimo Te. Daj, Gospodine, da pojedinci i Tvoje vjerničke zajednice kroz svoju osobnu vjeru stalno rastu u odnosu prema Tebi, pokazuju konkretnu ljubav prema bližnjem u nevolji i gradeći zajedništvo s braćom i sestrama svoga ovozemaljskog življenja, molimo Te. Daj, Gospodine, da svako dijete bude veselje svojim roditeljima i svima koji ih u crkvi i društvu okružuju, molimo Te. Daj, Gospodine, da siromašni, odbačeni, obespravljeni i svi koji trpe u današnje vrijeme u svojim bližnjima nađu potporu i pomoć, molimo Te. Daj, Gospodine, da svi naši pokojni, posebno pokojni dobročinitelji i karitativni djelatnici, nađu sreću ljubljene djece Božje, molimo Te. Hrvatskih svetaca i blaženika. Blagoslovi nas, Gospodine, kako bismo mogli nasljedovati Isusov primjer ljubavi prema svim ljudima po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molitvu vjernika molili su djelatnici Caritasa Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Marija Stjepanović, Anja Škaro, Ivana Čavrag, Žaklina Garić, Viktor Zubac, Iva Rozić, Sanja Horvat i Nikolina Bagarić. A mi smo u Žepču, u župnoj crkvi Svetog Ante Padovanskog, u povodu tjedna solidarnosti zajedništva s crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini. Oh
molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu Svemogućemu. Gospodine, po ovoj nam žrtvi oprosti grijehe i pomozi da ih i mi opraštamo svojoj braći i sestrama po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Srca imamo od Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, vazda i svagdje zahvaljivati Tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući i vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On od Samarijanke zaiska vode, a zauzvrat je obdari darom vjere. Više je žudio za njezinom vjerom nego za vodom, jer je u njoj htio zapaliti oganj ljubavi Božje. Stoga Ti i mi zahvaljujemo i s anđelima, veličajući Tvoja silna djela, zajedno pjevamo. Uistinu, svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno Ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na oproštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen.
Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoje slavimo Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Tomom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, sa svetim Antom i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bog Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružite znak mira jedni drugima. I s duhom Tvojim. Evo jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj,
nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Tijelo i krv Kristovi sačuvali me za život vječni. Dragi slušatelji i dragi gledatelji, u Žepču smo, u Bosni i Hercegovini, u župnoj crkvi Svetog Ante Padovanskog, povodom tjedna solidarnosti s crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini koji je pred nama. Sveti Ante donosi misao: vjerovati znači darovati srce. Sine moj, kaže Isus, daj mi svoje srce. Tko daje srce, daje sve. Zato vjeruje onaj tko svoje srce pobožno podloži Bogu. Naprotiv, ne vjeruje tko svoje srce ne daje Bogu, a ako ga ne dade Bogu, nužno će ga dati đavlu, tijelu ili svijetu. Tko međutim radi tako, bit će osuđen. Vjernici u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini i šire pozvani su moliti zajedno sa svim biskupima, svećenicima, redovnicima, redovnicama, sa svim hrvatskim iseljenicima po cijelom svijetu i cjelokupnom Božjim narodom, da crkva u Bosni i Hercegovini bude znak mira, zajedništva i solidarnosti. Pozvani smo moliti da svi iz Hrvatske u svojim srcima kao plod korizmenih nastojanja upale svjetlo nade za Hrvate u Bosni i Hercegovini, svjedočeći, dajući im do znanja da nisu sami. Potreba za ovom korizmenom humanitarnom akcijom razvila se s obzirom na brojne teškoće koje više od 3 desetljeća proživljavaju Hrvati u Bosni i Hercegovini. Cilj je i podržati opstanak Hrvata na njihovim vjekovnim ognjištima. Od Bosanske Posavine preko Srednje Bosne do Hercegovine, s obzirom na alarmantno smanjenje broja Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Socijalno osjetljiva hrvatska javnost može pomoći crkvu i ljude u BiH zvanjem humanitarnog telefona, donacijom novca, prehrambenih higijenskih sredstava, darivanjem i materijalnih sredstava, kolektom ili drugim vidovima pomoći.
Inače, Žepče se prvi put spominje 1458. u povelji bosanskog kralja Stjepana Tomaša. On je 1446. izgradio prvu katoličku crkvu u Žepču. Pomolimo se. Gospodine, već na zemlji nahranio si nas kruhom s neba i dao nam zalog onoga što još ne vidimo. Smjerno te molimo što sada u tajstvu slavimo, neka se ostvari u punoj istini po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Draga braćo i sestre, na kraju ovog euharistijskog slavlja najsrdačnije zahvaljujem svima vama koji ste sudjelovali u ovoj svetoj misi i zajedno s nama biskupima i svećenicima molili zahvalnu molitvu Gospodinu Bogu za svako dobro koje se iskazuje prema braći i sestrama u potrebi. Hvala našim ravnateljima Caritasa za njihovo djelovanje i molit ćemo Božji blagoslov za njihov sretan nastavak pomaganja ljudima kojima treba naša pomoć, a svi zajedno, osim ove materijalne solidarnosti, molit ćemo dragoga Boga da blagoslovi sve one koji na bilo kojoj strani u Hrvatskoj ili na drugim stranama po svijetu priskaču u pomoć braći i sestrama. Neka se ovaj tjedan solidarnosti sretno nastavi ponajprije u duhovnom zajedništvu, u molitvi jednih za druge i naravno i u materijalnoj pomoći u mjeri u kojoj nam je to moguće. Gospodin s vama. Budi me Gospodnje blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Dragi gledatelji i slušatelji, na kraju smo mise iz Žepča i župne crkve Svetog Ante Padovanskog u povodu tjedna solidarnosti s crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini. Ova je crkva podignuta 2000. godine, budući da je prethodna bila premalena i nije zadovoljavala potrebe vjernike, te je srušena. Crkvu je posvetio 9. srpnja 2007. kardinal Vinko Puljić. U ovoj župi djeluju Marijine sestre od Čudotvorne medaljice. Na području župe djeluju i sestre milosrdnice Svetog Vinka Paulskog. Od 1995. u Žepču djeluju Salezijanci Hrvatske provincije iz Zagreba, gdje grade katolički školski centar Don Bosco. Župi pripadaju 14 sela, oko 3850 duša je, a općina Žepče ima oko 31.000 stanovnika. Misno slavlje predvodio je monsignor Tomo Vukšić, vrbosanski nadbiskup, propovijedao je monsignor Bože Radoš, varaždinski biskup, predsjednik Hrvatskog Caritasa. Hvala vam što ste i vi podržali ovu korizmenu humanitarnu akciju danas molitvom. Sljedeće nedjelje vodimo vas u Gorski Kotar, u mjesto Kuželj. Želimo vam miran i ugodan ostatak dana, srećan pozdrav i Božji blagoslov.